Milanović, predsjedniče vlade, zahtijevamo od vas da oslobodite svoje uvažene ministre trošenja uzaludnog vremena. Još jednom ponavljam, na uvjeravanje naše kolegice i kolege iz javnog sektora, ostavite se, ako želite razgovarati sa javnim sektorom, razgovarajte da budu efikasni, nemojte im skidati prava. Ali isto tako, debelo se založite, napravite koordinaciju Ministarstva gospodarstva, Ministarstva financija i svi resori ministara, da se jednostavno uvote posla, da nađe način kako će riješiti gospodarstvo, kako će vratiti industriju na ono mjesto koje su obećali u svom planu 21. To od vas tražimo. Ako želite namiriti 2 milijarde kuna, imate mogućnost, oporezujte banke koje nas pljačkaju svakodnevno. Svakodnevno nas pljačkaju. Sa visokim kamatama. Sa spekulacijama oko tečaja, pogotovo franaka. Uzmite novce od onih koji su opljačkali hrvatsku državu. Oni koji su jučer suđeno i koji će biti suđeno.